Zbog koruptivne afere, zove se Goran Marić, da tom čovjeku, on to njemu da i sada, gospodine premijeru, vi uzmete Gorana Marića i stavite ga u firmu Hrvatske ceste koja je pod direktnom ingerencijom ministra Butkovića koji karta u Slovenskoj 9. Pa ako ne znate, ja vam to kažem. Pa kakva je to policija onda? Kakav je to USKOK? Kakav je to PN USKOK? Kakva je to SOA? O čemu mi pričamo? Pa postoje zakoni, postoji zakon o kaznenom postupku, postoji zakon o obavještajno-sigurnosnim službama koji kaže da se to nesretno vijeće za nacionalnu sigurnost, ured, kako se već zovu, mora sastati kad se dogovore predsjednik i vlade i predsjednik države. I sad se oni kao ne mogu dogovoriti, pazi igrokaza, hoćeš ti, neću, ja neću. Ali postoji i savjet, koordinacija koja se mora naći svaki mjesec. To je prava istina. Zašto je bio brojač novca? Pa da dijele lovu. Zato je bio brojač novca. Zašto nisu djelovali 11.11. prošle godine? Mi smo imali Martinje, Domovinski pokret, i mi smo proizveli što? Stranku koja je osvojila 16 mandata u Saboru. Oni su imali Martinje koje je proizvelo što? Aferu. I nikome ništa.